U većini škola zaprešićkog područja i dalje traje štrajk, iako neke počinju sutra s normalnim radom. U općini Luka otvoren veliki logistički centar Lagermaxa. Ovaj vikend zaljubljenici automobile došli su na svoje. Mogli su pregledati preko 140 preuređenih automobila iz cijele Hrvatske, koji su se okupili na glavnom zaprešićkom trgu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U većini škola zaprešićkog kraja učitelji i profesori dalje su u štrajku, iako su neki najavili normalizaciju rada od sutra. A poziv ministra roditeljima da djecu pošalju u školu, sindikalni predstavnik Zagrebačke županije ocijenio je nelegalnim. Štrajk u školama nastavio se i ovaj ponedjeljak. Kao i u petak, većina djece koja je došla u škole zbrinuta je, a nastavu im vode profesori koji nisu u štrajku. Imaju svi koji su u školi koji dođu na nastavu, odrade s onim učiteljima koji rade i dobiju normalno gablec kao što bi ga dobili u svakom radnom danu. No neke škole već od utorka počinju s normalnim radom, kao i osnovna škola Ivana Perkovca u Šenkovcu. Naša škola je bila u štrajku i u petak i danas su učitelji nastavili sa štrajkom, a dogovor je da se sutra počinje redovnom nastavom. Izgleda da su roditelji poslušali naputak ministra obrazovanja Vedrana Mornara, koji ih je pozvao da pošalju djecu u školu. Došlo je nešto manje djece nego inače, a danas se broj u odnosu na petak povećao, tako da mislim da se polako to sve mijenja i da će biti još malo sasvim normalno stanje. Iako je prema mišljenju predstavnika sindikata Zagrebačke županije, izjava ministra protuzakonita. Dakle, izjava ministra je nezakonita, ona je protuzakonita i ona je neodgovorna. Dakle, inače, naš ministar se ponaša kao autistična osoba. Dakle, on daje izjave kao da je sve u redu. Drugu izjavu ministra, da će svatko ko ne dođe na sat dobiti neopravdani, smatraju primjerom nepoznavanja samog školskog sustava. Stvari, gospodin ministar pokazuje koliko je on nekompetentan, koliko on ne zna. On ne pozna sustav. On je čovjek iz fotelje, on je čovjek iz foruma, on nije čovjek iz prakse. Time samo pokazuje da ne pozna situaciju koja je u školama. Sindikat je najavio da će štrajk u obrazovnim i znanstvenim ustanovama trajati do ispunjenja zahtjeva, to jest povećanja plaće zaposlenika u obrazovanju i znanosti za 4%. Općina Luka dobila je važno ulaganje. Otvoren je logističko-distributivni centar Lagermaxa. Mještani lokalne vlasti smatraju da će otvaranje centra donijeti nova radna mjesta te doprinijeti razvoju Luke i okolice. Tvrtka Lagermax otvorila je u općini Luka svoj novi logističko-distributivni centar. Otvaranje takvog centra najviše razveselilo mještane. To je na neki način temelj i osnova za izgradnju sve drugo što se bude dešavalo sad evo, na području naše općine. Ne? Tako da smo presretni zbog toga evo, i daj Bože da dolaze još takvi gosti kod nas. U Lagermaxu su se odlučili na ovakav projekt vjerujući da će se poslovna situacija u Hrvatskoj uskoro promijeniti na bolje. Pa, projekt je krenuo tako da porastom poslovanja našim, ajmo reći, predviđanjima da će se konačno trendovi u Hrvatskoj preokrenuti. Uz to, veliku ulogu u ostvarivanju zacrtanog projekta igrala je upravo dobra suradnja s državnim i lokalnim tijelima. Općina, znači grad i županijska tijela koja su bila odgovorna za određene dozvole su bila i više nego susretljiva. Logistički centar imati će veliko značenje ne samo za općinu, nego i šire. Tu je našlo dosta radnih mjesta iz mještana iz općine Luka i susjednih općina, što mi je neobično zadovoljstvo. Pozitivno iskustvo sa lokalnim i državnim vlastima dobar je zalog za buduća ulaganja i slične projekte. Obični automobili s ne toliko običnim dodacima ispunili su trg Ivana Pavla II. Treći auto tuning i styling show Autokluba Zaprešić i ove godine privukao na stotine ljubitelja atraktivnih jurilica na 4 kotača. Više od 150 atraktivnih automobila ispunilo je glavni gradski trg.
Jaki motori, luksuzni dodaci, neobične karoserije i puno konjskih snaga, ukratko sve je to oduševilo posjetitelje na ovogodišnjem autošovu u Zaprešiću. Ima puno autošova, ali nima toliko dobrih auta nego ovdje u Zaprešiću svake godine. Sve kako je organizirano, sve je na nivou, to je to, to trebamo. A eto, ove godine, koji svake godine, super. Posjećenost je velika, auti su super. Preljepi su. Možda neki favorit među autima? Ne znam, nisam još stigao sve obići, tek sam pola sata tu. Kroz cijeli dan imamo razne druženja, nagradne igre, upravo smo imali povlačenje užita, sad se spremamo za slalom u tačkama, imamo veliku humanitarnu tombolu i to je to. Znači, evo, možete vidjeti koliko puno ljudi ima, stvarno sam zadovoljan, vrijeme nas je poslužilo i tako da, evo, moje zadovoljstvo je veliko. Sudionici su došli iz svih krajeva Hrvatske, ali i susjedne Slovenije i BiH. Iza svakog automobila, kažu, nalaze se sati i sati rada kao i velika financijska izdavanja, no osjećaj vožnje u njima je neprocjenjiv. To je inače stari Datsun, stari Nissan. Imamo salon, smo imali Nissan, pa onda je to, od toga krenulo. Svojom 18. godinom, kad sam trebao dobiti vozačku, smo krenuli to slaganje. Treba auto biti originalu, ali se otišlo skroz u drugom kraju. Na auto je promijenjeno kompletno sve. Posebna boja, proširen, custom made branici, kompletna unutrašnjost, nema toga što nije promijenjeno. Najviše pažnje plijenio je ipak jedan američki oldtimer prenamijenjen za profesionalne utrke. Ovo je Camaro SS iz 68. godine, prvenstveno namijenjen za utrke i utrke ubrzanja. On izvana izgleda kao auto, ali upravo to je pravi trkači stroj. Unutra je motor 10.500 kubika i 1076 konja, V8 motor. U pravilu taj auto treba prosjek minimalno 2-3 godine da bi se do savršenstva dotjerao. A onda svake godine nešto novo. Dodajmo ovome i da su organizatori osigurali nagrade za najbolje uređene automobile u više kategorija, a za iduću godinu najavili još jedan i barem ovoliko dobar show. Inter je u 11. kolu Max TV prve lige ostvario treću ovosezonsku pobjedu. U Kranjčevićevoj protiv Zagreba žuti su slavili sa 3:2 i najavili borbu za plasman u Europu. Heroj utakmice bio je Nestorovski, koji je postigao hat-trik. Postavili smo od prve minute kako što smo se dogovorili u slačionici i mislim da na kraju taj sav trud što smo radili isplatio se i sad konačno imamo neku miru malo na tabelu. Zaprešićke rukometašice nisu uspjele izboriti pobjedu na otvaranju druge hrvatske lige. U goste im je došla Senija i Senja, koja im je nanijela težak poraz od 31:23. U drugom kolu naše djevojke putuju u Samobor. Evo, ispalo je danas tako. Trebali smo i mogli smo sigurno pružiti više, jer ova ekipa po meni ima daleko veće mogućnosti i više ciljeve od ovoga, jer ovo je jedna ekipa s kojom smo mi u najmanju ruku rečeno Alpari. E sad, prva je utakmica, malo se možda, ajmo reći, nervoza uvukla u sve to skupa. Na toj prvoj utakmici malo pad koncentracije i na kraju stvarno te tehničke pogreške koje su nas skupo stavili. Bizarna nesreća dogodila se na ulazu u Zaprešić. Nepoznati vozač zaletio se s automobilom preko novo izgrađenog rotora. Prema tragovima na mjestu događaja, za pretpostaviti je da se automobil popeo na brdašce rotora te spustio na drugu stranu. Iz komunalnog doznajemo kako će se morati obnoviti nasade te grb i natpis imenom Zaprešića. U zovu tijekom vikenda dogodilo se još 7 prometnih nesreća sa 3 ozlijeđenih. No to nije bilo sve čime se bavila policija ovih dana. Od kaznenih djela bilježimo provalu u osobni automobil koja se dogodila na parkiralištu trgovačkog centra Westgate u Jablanovcu. U mjestu Gornji Laduč, Brdovečki put 32, došlo je do požara vikend kuće koji je ugašen od strane djelatnika vatrogasne postrojbe Šenkovec, a tom prilikom nije došlo do ugrožavanja ljudi niti druge imovine. I u gradu Zaprešiću u Tržnoj ulici kod broja 3, nakon verbalnog sukoba između dvije muške punoljetne osobe, jedan od muškaraca polio je motocikl benzinom i zapalio ga.
Požar je ugašen po djelatnicima javne vatrogasne postrojbe grada Zaprešića, a od strane policijskih službenika kriminalističke policije izvršen je očevid. Koliko je važno predstaviti se na tržištu, tema je edukacije koju na veleučilištu Baltazar organizira agencija DID. Svi zainteresirani mogu se pridružiti u srijedu od 9 do 13 sati. Edukacija je besplatna, a obuhvaća kratki uvod u marketing. Ko je razočaran ako se... Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratite nas ponovno u 21.30. Doviđenja.